Hvala lijepa. Zahvaljujem našem predsjedniku zagrebačkom nadbiskupu monsignoru Draženu Kutreši na riječima hvale, na priznanju u ime Hrvatske biskupske konferencije. Drago mi je da sam danas ovdje. Pozdravljam svu subraću biskupe, pozdravljam i naše goste na zasjedanju biskupske konferencije. Dok je naš predsjednik malo evocirao povijest biskupske konferencije, onda mogu reći da sam unutar konferencije 35 godina prije postojanja i Hrvatske biskupske konferencije. Od osnivanja Hrvatske biskupske konferencije godine prije 30 godina sam bio prisutan i na osnivanju i od te godine do danas, do izlaska, stalno i član stalnog vijeća. Tako da je uvijek moje srce bilo blizu Hrvatske biskupske konferencije. To ne želim spomenuti samo zbog toga što govorim jedan svoj osjećaj, nego u prvom redu da naglasim kako je Hrvatska biskupska konferencija, zbor biskupa, nešto što traje. Biskupi odlaze. Mi odlazimo, a konferencija, zbor biskupa traje, i jer je to zbor koji je unutar crkve, a crkva je Božja, crkva je ona koju vodi Duh Sveti, i često puta nije tako lako kad se izvana gleda na crkvu shvatiti sve djelovanje crkve, jer ona ima uvijek i taj jedan mistični dio, jedan otajstveni dio koji je božanskog karaktera, koji je prvotni unutar crkve. Stoga želim upravo našoj konferenciji i crkvi u Hrvatskoj taj rast tijela Kristova u našoj zemlji koje tu postoji, djeluje i živi već stoljećima. Evo, hvala lijepa svima, hvala na poklonu. Dok čovjek je na ovoj zemlji, živi sa crkvom. Neću biti redoviti član konferencije, ali ostajem član i episkopata i kardinal Svete Rimske crkve i član Hrvatske crkve, crkve u Hrvatskoj, s kojom ću živjeti i za koju ću raditi sada, vjerojatno na neki drugi način. Hvala lijepa svima.